Prošli smo put rekli da je sloboda Božji dar čovjeku, odnosno da je svatko od nas stvoren kao slobodno biće. Drugim riječima, imamo mogućnost odabira. Unatoč tome, ponekad nailazimo na probleme u biranju, iako znamo što treba učiniti. Čak u neku ruku i želimo to dobro učiniti, mi ipak to ne učinimo. Recimo, imaš vremena napisati zadaću. Znaš da bi trebao napisati zadaću. Čak dio tebe i želi napisati zadaću da se toga riješi, pa ipak kao da te nešto vuče i odgovarate, pa ti u konačnici ne napišeš ništa. Na isti problem nailaze svi ljudi. Zašto se to događa? Zar netko nama gospodari? Jesmo li mi zapravo nečiji robovi? Naime, ropstvo je, vrlo jednostavno, nedostatak slobode. Robovi su bili ljudi koji su morali činiti sve što im gospodar zapovjedi, ma koliko suludi ili nemoralni bili njegovi zahtjevi. Možemo čak govoriti i o zarobljenosti. U svakom slučaju, oduzeta vam je mogućnost biranja. I mnoštvo je toga što čovjeka može zarobiti. Mogu te zarobiti razbojnici, a policija ti recimo može oduzeti slobodu kretanja te ti ostaviti samo pravo na šutnju jer sve što kažeš će upotrijebiti protiv tebe na sudu. No ponekad, kao u ranije spomenutom slučaju, sa nepisanim zadaće, nema niti razbojnika, niti policije. Zapravo nema ničeg vidljivog i opipljivog izvan nas što nas spriječava da riješimo DZ. Ne. Tada je najvjerojatniji naš problem to što smo lijeni. Drugim riječima, ono što nas na neki način zarobljuje nalazi se u nama. Zato možemo govoriti o unutrašnjem i vanjskom ropstvu. Unutrašnje ropstvo bi bila spomenuta lijenost, zatim strah, ljubomora, mržnja, moć, ovisnost i tako dalje. Dakle, to je sve ono što nas iznutra nagovara poput nekog zlog tiranina, da ne činimo dobro već zlo. S druge strane imamo vanjsko ropstvo, recimo zatvor, novac, prisila, internet. To je dakle sve ono što je izvan nas. Ponekad nas to vanjsko i unutarnje toliko zarobljava da smo poput robova, kao da nismo u stanju odhrvati se vlastitim lošim navikama. Ironija je da mnogi ljudi koji se čine slobodnima, jer eto, nisu u zatvoru ili kazni, zapravo nisu slobodni jer su robovi vlastitih slabosti. S druge strane, postoje ljudi koji su zarobljeni izvana te se nalaze u zatvoru, ali su shvatili gdje su pogriješili te su odlučili činiti dobro, ma koliko ga malo mogli učiniti u zatvoru. Takav čovjek je uistinu slobodan. Kao što će reći Platon, od slobodnog se čovjeka ne može napraviti rob, jer je slobodan čovjek slobodan i u zatvoru.